Tjedan iza nas, kao uostalom i cijeloga ljeta, obilovao je događajima najviše zabavne prirode. Počinjemo kombinacijom sporta i zabave, odnosno polufinalnom utakmicom Divlje lige. Kamen Mali i Penator igrat će u finalu 32. prvenstva Dubrovačkih kupališta u vaterpolu Divlje lige, a Palas i Kokoti utakmicu za treće mjesto. U polufinalnim utakmicama igranim na Dančama, Kamen Mali je s 5-4 svladao Kokote, dok je Penator s 8-6 bio bolji od Palasa. Utakmice za treće mjesto i finale neće se igrati kako je planirano u nedjelju 16. kolovoza zbog loše vremenske prognoze. Finale sigurno neće biti prije srijede 19. a više o točnom terminu trebalo bi se znati do kraja današnjeg dana. Pilari su ove godine tradicionalno proslavili svoga zaštitnika Svetoga Lovra i Pilarsku noć. Svatko tko drži do sebe zaletio se do Šulića na druženje, hranu, piće i zabavu do zore, pa i dalje, koja se obavezno mora završiti jutarnjim kupanjem. Pilarska noć tradicionalno se slavi kao jedna od najboljih pučkih festa grada, otkad Dubrovčani pamte. Sjećanja na Dubrovnik naziv je izložbe Dubrovčanima dragog i dobro poznatog akademskog umjetnika Mersada Berbera, otvorene ovoga tjedna u galeriji Luna i Sol. Mersad Berber, najvažniji umjetnik ponikao iz vihora ratnih stradanja na Balkanu 90. godina prošlog stoljeća, stekao je međunarodnu slavu, što dotad nije uspjelo ni jednom umjetniku iz tog dijela Europe, održavši izložbe po cijelom svijetu. Njegovi radovi često se ne bave jednim prizorom, već spojem više njih. Berber parafrazira renesansne portrete i elegantne slike klasičnih aktova. Jedan ili dva izravno posuđuje od Davida ili Ingresa, koji su često porazbacani slikovima od ljevenima, tradicionalno balkanski. Izložba Mersada Berbera sjećanja na Dubrovnik bit će postavljena u galeriji Luna i Sol do početka studenoga. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović ovoga je tjedna bila i po našim južnim krajevima. Obišla je požarišta na Korčuli i Pelješcu i nakratko se zaustavila u Trsteniku, koji je teško stradao u posljednjem požaru u srpnju. Sve što je predsjednica uspjela napraviti je snimiti gomilu fotografija s mještanima. Trstenik je pun, ali nažalost samo vikendaša, a predsjednica je, iako je obilazila požarišta, našla vremena za fotografiranje s mještanima, osobito s djecom, kojih je u Trsteniku bilo krcato, ali i za obrok u lokalnoj pizzeriji zajedno sa svojom velikom delegacijom. Naime, Trstenik je ovoga tjedna također i unatoč situaciji proslavio festu svog zaštitnika Svetog Lovra. U prostoru udruge Europskog doma Dubrovnik na Bataliji danas je otvorena izložba Drugo lice grada kao završnica projekta Dubrovnik za sve. Izložbu su otvorili dubrovački sportaš Mihovil Španja uz pratnju mladih glazbenika Roberta Perića i prijatelje pjevačica Daisy May. Izložbom fotografija završava akcija Dubrovnik za sve, kojim je Europski dom želio skrenuti pozornost na probleme društveno ranjivih skupina u Dubrovniku. Fotografije su snimile autorice i autori bez ili sa srednjom razinom fotografskog iskustva uz nekoliko fotografija profesionalnih fotografa. Posjetitelji izložbe imali su prilike glasati koja im je fotografija najbolja. Glasovanje će istovremeno biti organizirano i putem posebnog albuma na Facebook stranici Europskog doma Dubrovnik. Tri fotografije koje dobiju najviše glasova bit će po završetku izložbe tiskane na razglednicama, a za njihove autore predviđene su i novčane nagrade. Izložbu svakako pogledajte na Batali do 21. kolovoza, čime završavamo ovaj pregled tjedna.